Sve je započelo još sinoć otvorenjem za VIP uzvanike na kojemu su nazočili predstavnici investitora GTC-a, ministarstva, grada i županije, a na kojemu je uručena donacija u iznosu od 150.000 kuna za SOS dječje selo Ladimirevci. Nastavilo se danas otvorenjem za građanstvo, a koji su željeli pogledati, obići, kupiti nešto povoljnije. Viđenim većina je zadovoljna. Obišao sam sve i super je. Prostori su fenomenalni. Mogu da kažem sve skupa gledajući da je jako dobro i prekrasno napravljeno. Pa prekrasno je, mislim, objekt je prekrasan, stvarno. S obzirom na tako veliki objekt, u Zagrebu je sasvim to drugačije rješeno, da nemaju neku pristojnu špajsalu ili tak da čovjek može nešto pojesti. Pa evo, sad smo stigli, super je. Trebaju u Osijeku. Svi smo. Lijepo, lijepo. Nekako je elegantno. Onako obiteljskije, prostranije, otvorenije. E sad, kakve će biti prodavačice, to ne znam. Naš slogan je naša nova promenada. Ne? Kao što sam rekao, ovaj prostor, moram reći da podsjeća na promenadu, dakle na prostor našu Zdravu. I ja se nadam, odnosno siguran sam da će se ovo pretvoriti u šetnicu, dakle jednu novu promenadu, baš zbog ovakvog stila i načina. Osim što možete prošetati i nešto kupiti, ovdje se možete i zabaviti. U Avenue Mallu otvoreno je i multiplex kino Cineplex sa 7 dvorana s ukupno 1250 sjedela, od čega su 4 dvorane namijenjene prikazivanju blockbustera u 3D tehnologiji. Ljubitelji velikog platna posebno će zainteresirati prvo 6D kino u Hrvatskoj. U njemu 24 je sjedala, gledanje kratkih filmova, neponovljivi doživljaj. Osjećate mirise, prskanje vode, puhanje vjetrova. Ono što će također mnoge oduševiti sigurno su i tropski akvariji za koje su dopremljene 22.000 litara mora i u kojima ima preko 150 različitih vrsta riba, rakova i koralja te morski pas i raža.